Vrhunski stručnjaci i znanstvenici HAPIH-a, Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu, tijekom gospodarski turbulentne 2022. godine, svejedno su ostvarivali iznimne rezultate kroz svoje redovite aktivnosti kao i putem cijele lepeze EU projekata. Mi smo na jednom prelaznom razdoblju ove godine, s obzirom da se ove godine završava ukupno 6 velikih projekata, ukupno je vrijednosti 2 milijuna eura čak, koji su višegodišnji projekti i oni se svi završavaju ove godini. Dijelom su vezano na utjecaj klimatskih promjena, na voćne vrste i jednim dijelom na prehrambene navike svih dobnih populacija u Republici Hrvatskoj, naših potrošača. Tako da evo, ti projekti će biti završeni u ovoj godini. HAPIH sačinjava čak 8 samostalnih ustrojstvenih jedinica, od kojih je jedna od najvažnijih, odnosno inicijalnih, njegov centar za tlo. Prošle godine smo u prosincu i obilježili Svjetski dan tla, gdje smo ukazali u stvari na obvezu održivog upravljanja tlom. U okviru toga smo i nositelji projekta vezano za nacionalni program otpornosti i oporavka, gdje smo nositelji programa za monitoring tla, koje smo u fazi trenutno da smo, znači pripreme su završene i ove godine izlazimo na teren. Projekt će trajati 3 godine i u tom periodu ćemo uspostaviti 90 postaja za praćenje tla u Republici Hrvatskoj. Na taj način dobiveni podaci bit će od presudne važnosti za daljnje planiranje i postupanje u budućoj agrarnoj proizvodnji. Isto tako, ti podaci koji ćemo dobiti na takav način pomoći će nam da uspostavimo kartu pogodnosti tla, jednu interaktivnu kartu koja bi bila i podloga u stvari za naše nadležno tijelo u procesima kada se u stvari kreiraju određene potpore, kako bi u stvari bila, ta karta bi u stvari bila jedan temelj za donošenje odluka da li je nešto pogodno ili nije za određenu poljoprivrednu proizvodnju. I htjela bi evo naglasiti da vezano za Centar za tlo, prošle godine smo u stvari potpisali sporazum sa FAO, gdje smo dogovorili s njima suradnju i podršku u ovim aktivnostima vezano za agroekološko zoniranje i kartu pogodnosti tla. Na aktivnosti i rezultate Centra za tlo logično se nadovezuje rad HAPIH-ovog Centra za sjemenarstvo. Tu generalno na razini Republike Hrvatske možemo zabilježiti opet povećanje u proizvodnji, u sjemenskoj proizvodnji, i to je u prošloj godini to je bilo nek preko 75.000 tona sjemenske proizvodnje za 41 biljnu vrstu, ali možda je tu važno istaknuti da evo u prošloj godini smo imali nekih 500 hektara više u sjemenskoj proizvodnji, isto tako nekoliko postotaka veće proizvodnje ako govorimo u tonama, ali ono što je važno za istaknuti u ovom dijelu je da smo imali rekordnu proizvodnju sjemena soje i to nastavlja, to je u nekih 11.000 i čini mi se 200 tona i tu nastavlja na trećem mjestu u Europi po proizvodnji sjemenskoj soje. Tijekom 2023. godine Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu započinje svoje novo, jednako ambiciozno i sigurni smo jednako uspješno programsko razdoblje. I na početku smo u stvari planiranja i pripreme za novo programsko razdoblje, gdje bi u stvari, kada govorimo o projektima, naglasak dali u stvari na one ciljeve iz zelenog plana, a to je u prvom redu održiva uporaba sredstava za zaštitu bilja, zaštita našeg tla kao najvećeg dobra u poljoprivrednoj proizvodnji, našeg najvećeg bogatstva, i također bi se bavili u stvari sa obradom tih podataka i onih drugih podataka koji nastaju u našim ustrojstvenim jedinicama kao rezultat našeg rada, planiramo ih učiniti dostupnim svim našim korisnicima.